Dobar dan svima. To meni je pripala ta dužnost da objavim za medije sljedeće. Naime, na zahtjev predsjednika uprave sazvana je konferencija, sastanak nadzornog odbora. Ona je danas provedena konferencijskim putem. Svi članovi nadzornog odbora sudjelovali su u toj sjednici nadzornog odbora. Ja ću kazati koje su odluke donesene. Dakle, prva odluka, jer je to u ingerenciji nadzornog odbora sukladno statutu, smjena sadašnjeg trenera prve momčadi, gospodina Miša Krstičevića, i postavljanje novog trenera, gospodina Igora Tudora. Smjena gospodina Sergija Krešića, sportskog direktora. I konačno, treće što je također predsjedniku dana suglasnost, prekid suradnje sa gospodinom Fredijom Firentinijem. Ja bih sad zamolila predsjednika, evo da se vrati. Hvala lijepo, gospođo Jelena, za nekoliko riječi zamolit ću i predsjednika uprave. Jedno ću vas samo zamoliti kratko, dva ili tri pitanja, maksimalno i dalje imamo nekakvih obveza. Gospodine Vrtić, izvolite. Evo, ja vas također sve skupa pozdravljam. Prije svega bih se zahvalio našem dosadašnjem treneru Miši Krstičeviću, za koga smatram da je odradio veliki posao. On je tu bio 14 mjeseci, puno duže. Ako se dobro sjećam, ne znam li u ovom stoljeću iko bio duže trener od njega. Dakle, još jednom mu hvala, uradio je zaista dobar posao. Nažalost, u evo nekoliko posljednjih utakmica prezentacije na terenu nisu bile kakve su trebale. Ocijenili smo u ovom trenutku da nam je ugrožen plasman u Europu, što smatramo da bi za klub bio velik udarac, i odlučili smo se za promjenu. Daćemo šansu još jednom našem mladom treneru nogometnom velikanu, igraču velikom, koji dolazi iz naše trenerske škole, i nadamo se da će on tu uspjeti izvući nas i ući u Europu. Zahvalit ću se također gospodinu Sergeju Krešiću, s kojim smo radili 9 mjeseci. Gospodin Krešić isto tako odlazi. Evo, nismo uspjeli ostvariti nekakve zajedničke zacrtane ciljeve, i ja mu još jednom zahvaljujem na ovome što je pružio. Zahvala naravno gospodinu Firentini, on je tu već koliko dugo, 20 godina. I idemo dalje. Sutra ćemo imati konferenciju novu za tisak sa novim trenerom. Da ćete moći postaviti malo više pitanja, danas ćemo pokušati biti kratki, jer je za nas bio dug i naporan dan. Što se tiče trenera, vidjet ćemo, ja se nadam da će to biti duže, za sada smo se dogovorili da to bude do kraja sezone. Razumijet ćete da je trenutak, da je trebalo brzo reagirati i da jednostavno nismo uspjeli sjesti i dogovoriti sve detalje naše buduće suradnje. Ja vjerujem da je gospodin Tudor dobro rješenje za klub i da će se on tu duže zadržati. Što se tiče gospodina Krešića, rekao sam već da neki naši ciljevi, planovi nisu ispunjeni. Budući da smo imali evo nekako stresan trenutak, odlučili smo to uraditi, da to uradimo odjednom, da evo nekako izazovemo pozitivan šok na svim poljima, kako bi momčad se homogenizirala i pokušala u sljedećih nekoliko utakmica odigrati najbolje što može. Jure, a ko je novi sportski direktor? Ime novog sportskog direktora još ne znamo. Tomo. Isto pitanje za sportskog direktora, ali možete li onda reći nešto više o smjeni odlasku gospodina Firentina nakon 20 godina? Dugo su to tražili navijači, što je presudilo da to bude baš sada? Pa gospodin Firentin je dugo ovdje, dugo i dosta je radio u ovom klubu. Mislim da je došlo do jednog zasićenja, možda s naše strane, ne znam da li iz njegove. Jednostavno, evo, takva odluka je donešena i gospodin Firentin više neće biti s nama. Bilo je govora da on ima ugovor koji je jako teško raskinuti, jel se tu nešto promijenilo? Mislim da ćemo to dogovorno odraditi.